Ja sam razumio ovo vaše pitanje i ja se moram složiti s vama. Dakle, treba voditi računa o djeci i nitko, dakle, ne misli na to da jednostavno je lagano odvojiti dijete koje je već 6-10 godina sa njihovim roditeljima. Ali mi imamo još jedno važno pitanje o kojem niko ne govori. Jesmo li mi sigurni da su sva ta djeca u Hrvatskoj? Iz tog razloga institucije, ne javno preko medija, da zaštitimo djecu, i o tome i tu su, ja razumijem, posebno Antu koji je posvojio troje djece i gleda emotivno, dakle stavlja se u poziciju tih roditelja koji su s djecom, ali mi moramo, kada govorimo da su nam djeca na prvom mjestu, mi naše institucije u tajnosti, ne javno, vršiti istragu, nego moraju provesti istragu i vidjeti jesu li sva ta djeca u Hrvatskoj. A onda odlučiti u svakom pojedinačnom slučaju što je najbolje napraviti, vodeći naravno računa o interesu djece. Dakle, to je racionalno. Sada ovdje imamo i emocije i racio, ali racionalno je ovo. Ako možete samo još kratko komentirati potez ministarstva koje zapravo optužilo zambijske dužnosnike da lažu. Je li to pomoć uhićenim Hrvatima ili šteta? Pa sjetite se kada je bila priča da je dogovor da se nastavi suđenje u Hrvatskoj, ministar Grlić Radman istupa i daje ovu izjavu da su oni a priori nevini i tada se događa zaplet. On im je u biti otežao. Zašto to ministar radi na takav način? Zašto se ponaša? Koga on štiti? Je li netko u ministarstvu vanjskih i europskih poslova uključen u lažiranje dokumentacije i svega ostaloga? Jesu li naši sudovi tu zakazali? Je li netko u MUP-u zakazao? Koga se ovdje štiti? Ali ja imam osjećaj kao da nisu članovi Možemo upleteni u ovu aferu, nego članovi HDZ-a. Tako se HDZ ponaša, ministarstvo vanjskih i europskih poslova, ministar Grlić Radman i premijer Plenković. Dakle, to je moj dojam. Ja ne znam je li sve što je rečeno od strane, dakle, kongoanskih vlasti točno, jer se tamo kaže da su čak ovi naši državljani prelazili granicu između Zambije i Konga. Ja ne znam je li to točno i je li zbog toga trebalo reagirati, ali neke izjave, dakle, ministarstva vanjskih i europskih poslova su u najmanju ruku čudne i imam dojam kao da se nešto prikriva, da se prikrivaju propusti hrvatskih institucija.